Ovu veselu bolničku igraonicu dodatno su zašarenile nove dječje knjige. Volim čitati, najviše čitam u zadnje vrijeme science fiction knjige. Neke knjige odavdje sam već prije čitao kada sam bio manji i sada kad sam došao u bolnicu sam mogao nastaviti serijal tih knjiga. Mogao sam čitati i ove koje još nisam. Poboljšalo mi je iskustvo u bolnici. Novo štivo samo je mali dio donacije Zavodu za dječju kirurgiju i urologiju koji prima i do 1300 pacijenata na godinu. Tu je i novi pulsni oksimetar koji gotovo neprimjetno mjeri zasićenost krvi kisikom i brzinu otkucaja srca. U zavod je stigao i glavni pomagač u lakšem liječenju djece s urološkim bolestima. Ovo nam je fleksibilni retroreoskop. To je instrument koji nam, pogledajte, služi u liječenju mokraćnih kamenaca koji se nalaze u kanalnom sustavu bubrega ili u gornjem dijelu mokraćnog voda. Ovaj uređaj je zapravo neizostavan u liječenju bubrežnih kamenaca u dječjoj urologiji. Ovaj novi instrument zamijenio je postojeći star čak 15 godina. U odnosu na stari instrument, ovaj novi je znatno manjih dimenzija, on je fleksibilniji, on ima bolju optiku i bolju vizualizaciju, a to nam sve omogućuje da naši zahvati budu sigurniji i učinkoviti u liječenju takve patologije. Manja šansa da se ti zahvati moraju ponavljati i budu način sigurniji da djeca idu prije kući. Projekt je realiziran zahvaljujući donaciji tvrtke Star Import, glavnog distributera Mercedesa za Hrvatsku. Motivira nas dobrobit djece, dakle, njima je najviše potrebna pomoć. Mi teško možemo zamisliti kome je pomoć potrebnija nego onima koji zapravo još nisu ni kročili u život i stvarno bi im htjeli na bilo koji način omogućiti da dožive ono što svi mi smatramo da je normalno. Ovom prilikom u ime Zavoda bih zahvalio udruzi RTL Pomaže djeci, koja je zajedno sa vašim sponzorima omogućila nabavu ovog novog instrumenta i na taj način pospješila da mi učinkovitije liječimo tu djecu s takvom patologijom. Što bezbolniji boravak najmlađih pacijenata u bolnicama, svima je najveći uspjeh.